Dragi učenici, dobrodošli na sat hrvatskoga jezika. Na današnjem satu učit ćete o objektnoj rečenici. Što ćete danas naučiti? Ponovit ćete što je objekt i koje su vrste objekta. Naučit ćete prepoznati objektnu rečenicu. Preoblikovat ćete objekt iz jednostavne rečenice u objektnu surečenicu. Preoblikovat ćete objektnu surečenicu u objekt u jednostavnoj rečenici. Razlikovat ćete objektnu i subjektnu rečenicu. I pisat ćete zarez u objektnoj rečenici u inverziji. Krenimo. Promotrimo prvu rečenicu. Pažljivo sam slušao radio. Pronađite predikat u ovoj rečenici i podcrtajte ga. Predikat je sam slušao. Pogledajmo što je sve dopuna predikatu u ovoj rečenici. Dopuna je pažljivo i dopuna je radio. Je li u ovoj rečenici izrečen objekt? U ovoj rečenici je izrečen objekt, a objekt u ovoj rečenici ima imenica radio. Znači, slušao sam koga ili što. Radnja izravno prelazi s glagola na tu imenicu radio. U kojemu je padežu imenica radio? Slušao sam koga ili što, znači riječ je o akuzativu. Znači, imenica radio ima službu objekta, a objekt koji je izrečen imenicom u akuzativu naziva se izravni objekt. Pogledajmo sljedeći primjer. Pridružio sam se svojim prijateljima. Podcrtajte predikat u ovoj rečenici. Pridružio sam se. Čemu je dodano u rečenici ovaj izraz svojim prijateljima? Što je otvorilo mjesto tom dijelu rečenice? Naravno, otvorio je predikat pridružio sam se. Koje ćemo si pitanje postaviti kako bismo dobili odgovor svojim prijateljima? Pridružio sam se komu ili čemu? Dakle, riječ je i u ovome slučaju o objektu, ali u ovome slučaju objekt je izrečen dvijema riječima. Kojim riječima? Izrečen je imenicom u dativu i zamjenicom koja ima službu atributa. Pa tako objekt sa svojim dopunama čini objektni skup. O kojoj vrsti objekta je riječ u ovoj rečenici? Znači, vidimo da je objekt izrečen u dativu. Kako nazivamo objekt koji je izrečen u nekom drugom padežu, a da nije akuzativ ili nominativ ili vokativ, jer znamo da objekt ne može biti izrečen u nominativu i vokativu? Takav objekt nazivamo neizravni objekt. Pa zapamtimo i ponovimo. Objekt je rečenični dio kojim izričemo predmet glagolske radnje i razlikujemo izravni i neizravni objekt. Proučimo na sljedećem primjeru kako prepoznati objektnu rečenicu. Zapišimo rečenicu. Na jednom sam čuo da me majka zove. Dokažimo da je rečenica složena. Podcrtajte predikate. Sam čuo, zove. Okomitom crtom označite granicu među rečenicama, odnosno među surečenicama. Granica jest ispred vezničke riječi da, a veznik da je riječ kojom smo povezali ove dvije surečenice. Koja je od ovih dviju surečenica glavna, a koja je zavisna? Prva je surečenica na jednom sam čuo glavna, a druga da me majka zove zavisna. Postavimo si sada pitanje na glavnu surečenicu tako da dobijemo odgovor zavisnu surečenicu. Znači, na koje pitanje odgovara zavisna surečenica? Kako ćemo postaviti pitanje? Na jednom sam čuo. Na jednom sam čuo koga ili što sam čuo. Znači, cijela zavisna surečenica odgovara na padežno pitanje za akuzativ, koga ili što. Koji rečenični dio u jednostavnoj rečenici odgovara na pitanje za akuzativ? Naravno, odgovara objekt. Pa zavisna surečenica
koja odgovara na pitanje za objekt naziva se objektnom rečenicom. Hajdemo dokazati da je riječ o objektnoj rečenici. Ako je riječ o objektnoj rečenici, onda bismo trebali moći zavisnu surečenicu preoblikovati u jednostavnu u objekt. Pogledamo. Na jednom sam čuo poziv majke. Znači da me majka zove smo saželi u poziv majke. Podcrtajmo predikat u ovoj rečenici. Sam čuo. I koje ćemo se pitanje postaviti da bismo dobili odgovor poziv majke? Čuo sam, koga ili što? Dakle, u ovoj jednostavnoj rečenici poziv majke odgovara na pitanje za objekt i to za izravni objekt i točno smo odredili zatim, dakle, prvu su rečenicu da je riječ o objektnoj rečenici. Zapamtit ćemo, znači objektna rečenica jest zavisno složena rečenica u kojoj se zavisna surečenica uvrštava u glavnu na mjesto njezina objekta. Ponovimo, u glavnoj surečenici nećemo imati izrečen objekt, pa će onda cijela zavisna surečenica se odnositi prema glavnoj kao njezin objekt. I zapamtit ćemo da objektna rečenica odgovara na pitanje za objekt i to najčešće na pitanje za izravni objekt, koga ili što. Naučimo kako ćemo preoblikovati objekt iz jednostavne rečenice u zavisno složenu rečenicu. Pogledajte sljedeću rečenicu. Djeca vole čitanje bajki. Pronađite objekt u ovoj rečenici i samostalno preoblikujte ovu jednostavnu rečenicu u zavisno složenu objektnu rečenicu. Zaustavite na ovome dijelu video predavanje. Pogledajmo jeste li točno riješili zadatak. Koji je predikat u ovoj rečenici? Vole. Što je objekt u ovoj rečenici? Djeca vole, koga ili što? Čitanje bajki jest objekt. Kako ste preoblikovali ovu jednostavnu rečenicu u složenu? Znači, vaša složena rečenica mora se sastojati od dviju surečenica, od glavne i od zavisne. Glavnu surečenicu činit će onaj dio jednostavne rečenice u kojem se ne nalazi objekt, a to je u ovome slučaju djeca vole. Nakon što smo zapisali glavnu surečenicu, trebamo se odlučiti koju ćemo vezničku riječ odabrati. Prvo pokušajte povezati dvije surečenice veznikom da, a ako ne uspijevate povezati veznikom da, onda pokušajte pronaći neki od drugih veznika, kao što su što, kako i tako dalje. Pokušajmo s veznikom da. Djeca vole da i sada trebamo prepričati ovaj objekt, odnosno objektni skup čitanje bajki, u cijelu zavisno složenu rečenicu u kojoj ćemo imati predikat, to jest glagol. Koju riječ iz ovog objektnog skupa čitanje bajki možemo preoblikovati u glagol? Naravno, riječ je o imenici čitanje, pa pokušajmo. Djeca vole da im se čitaju bajke. Dokažimo da smo dobili složenu objektnu rečenicu. Predikati su vole se čitaju. Granica među surečenicama je ispred veznika da. Veznik da je veznička riječ i provjerimo odgovara li nam zavisna surečenica na pitanje za objekt. Prisjetimo se, na koje pitanje treba odgovarati objektna rečenica? Naravno, treba odgovarati na pitanje koga ili što. Djeca vole, koga ili što djeca vole. Naša rečenica odgovara na pitanje za objekt, dakle, ako ste napisali rečenicu u ovakvome obliku, onda ste točno riješili zadatak i dobili ste objektnu rečenicu. I zapamtit ćemo, često objekt iz jednostavne rečenice možemo preoblikovati u zavisno složenu objektnu rečenicu. Nekad nećemo moći preoblikovati, ali u većini slučajeva ćemo ipak to moći učiniti i na taj način provjeriti jesmo li točno riješili, odnosno odredili vrstu složene rečenice. Pokušajmo sada obrnutim redoslijedom objektnu rečenicu preoblikovati u jednostavnu rečenicu s izrečenim objektom.
Zapišite sljedeću rečenicu. Ispričala nam je što je doživjela. Preoblikujte ovu složenu rečenicu u jednostavnu s izrečenim objektom. Prvo podcrtajte predikate, odvojite rečenicu, zaokružite vezničku riječ, pogledajte čime vam je izrečena objektna surečenica i to preoblikujte u objektu jednostavnoj rečenici. Zaustavite na ovome dijelu video predavanje. Pogledajmo jeste li točno riješili zadatak. Koje ste predikate podcrtali? Ispričala je doživjela. Gdje ste označili granicu među surečenicama? Ispred vezničke riječi što, a veznička riječ što u ovom slučaju povezuje dvije surečenice. Prva surečenica ispričala nam je glavna, a što je doživjela zavisna. Ispričala nam je koga ili što, znači riječ je o objektnoj surečenici. Kako ste preoblikovali ovu objektnu surečenicu u jednostavnu? Znači prvo ste trebali prepisati glavnu surečenicu, ispričala nam je. A zatim ovu objektnu surečenicu što je doživjela sažeti u 1 do 2 riječi. Ako ste dobili sljedeću rečenicu, ispričala nam je svoj doživljaj ili ispričala nam je o svome doživljaju, tada ste točno riješili zadatak. Pogledajmo, ima li vaš prepričani dio službu objekta u rečenici. Ispričala je, koga ili što je ispričala je svoj doživljaj. Ili ispričala nam je o kome, o čemu, o svome doživljaju. Jedno i drugo su objekti, samo što je svoj doživljaj izravni objekt, a o svome doživljaju neizravni objekt. Dakle, zapamtit ćemo, često objektnu surečenicu možemo preoblikovati u objekt ili objektni skup u jednostavnoj rečenici. Promotrimo sljedeće rečenice. Znam kamo idem na putovanje. Zna se kamo idem na putovanje. Odredite vrstu ovih surečenica. Podcrtajte predikate, odvojite surečenice, zaokružite vezničku riječ, zapišite pitanje na koje odgovara zavisno složena surečenica i odredite vrstu složene rečenice. Zaustavite u ovome dijelu video predavanje. Provjerimo jeste li točno odredili vrste složenih rečenica. Promotrimo prvu rečenicu. Znam kamo idem na putovanje. Predikati su znam, idem. Granica među surečenicama je ispred vezničke riječi kamo. Znam je glavna surečenica, kamo idem na putovanje, zavisna surečenica. Koje ste si pitanje postavili kako biste odredili vrstu ove zavisno složene rečenice? Znam, koga ili što znam? Znači, ova surečenica odgovara na pitanje koga ili što odgovara na pitanje za objekt. Pa kako nazivamo takvu zavisno složenu rečenicu? Nazivamo ju objektnom. Provjerimo može li ova rečenica biti subjektna. Pogledajmo glavnu surečenicu. Znam. Je li u ovoj glavnoj surečenici izrečen subjekt? Nije. A možemo li ga pretpostaviti? Tko znam? Znam ja. Znači u ovoj glavnoj surečenici subjekt je neizrečen, a skriva se u glagolu, znači u glagolskoj osobi znam. Zato ova rečenica nije subjektna i ne može odgovarati na pitanje znam tko ili što, već odgovara na pitanje znam koga ili što, znači odgovara na pitanje za objekt. Pogledajmo sljedeću rečenicu. Koje ste predikate podcrtali? Zna se, idem. Granica među surečenicama je ispred vezničke riječi kamo. Zna se je glavna surečenica, kamo idem na putovanje, zavisna surečenica. Koje ste si pitanje postavili prilikom određivanja vrste zavisno složene rečenice? Zna se tko ili što se zna. Koji rečenični dio odgovara na pitanje tko ili što? Naravno, odgovara subjekt i cijela zavisno složena rečenica koja odgovara na pitanje za subjekt naziva se subjektna rečenica. Promotrimo glavnu surečenicu u ovoj subjektnoj rečenici. Zna se.
Je li izrečen subjekt u ovoj glavnoj su rečenici? Nije. Možemo li ga naslutiti? Zna se. Ne možemo ga naslutiti. Ovdje je glavna surečenica besubjektna i zato cijela zavisna surečenica se prema glavnoj odnosi kao njezin subjekt. Zna se tko ili što. Pa zaključimo. Kako ćemo razlikovati subjektnu rečenicu od objektne? Objektna rečenica odgovara na pitanje koga ili što, a subjektna rečenica odgovara na pitanje tko ili što. Da ne biste pogriješili u određivanju vrste zavisno složene rečenice, potrebno je postaviti oba pitanja. Znači nije dovoljno postaviti pitanje znam što ili zna se što. Ne, treba postaviti oba padežna pitanja. Znam koga ili što ili zna se tko ili što. Pogledajmo kada ćemo pisati zarez u objektnoj rečenici. Maja čita što piše u novinama. Podcrtajte u ovoj rečenici predikate, odvojite surečenice, zaokružite vezničku riječ i odredite poredak surečenica u ovoj zavisno složenoj rečenici. Provjerimo kako ste riješili zadatak. Predikati su čita, piše, granica među surečenicama je ispred vezničke riječi što, Maja čita je glavna surečenica, a zavisna surečenica što piše u novinama. Kako nazivamo poredak surečenica u kojoj se glavna surečenica nalazi na prvome mjestu, a zavisna na drugome mjestu? Naravno, riječ je o uobičajenom poretku surečenica. Piše li se zarez u uobičajenom poretku surečenica? Ne piše. Vaš je sada zadatak napisati ovu rečenicu u inverziji. Zaustavite na ovome dijelu video predavanja i zapišite rečenicu u inverziji. Provjerimo kako ste riješili zadatak. Glasi li vaša rečenica što piše u novinama Maja čita ili čita Maja, tada ste točno riješili zadatak. Podcrtajmo predikate i odvojimo surečenice, zaokružimo vezničku riječ i na taj način dokažimo da smo zapisali rečenicu u inverziji. Predikati su piše, čita, granica je ispred imenice Maja, što je veznička riječ i vidimo na prvom mjestu nam se nalazi zavisna, na drugom glavna surečenica. Takav poredak surečenica naziva se inverzija. Prisjetimo se koje pravopisno pravilo vrijedi za pisanje surečenica u inverziji. Naravno, piše se zarez. Pa što možemo zaključiti? Kada ćemo u objektnoj rečenici pisati zarez? Pisat ćemo ga onda kada se objektna rečenica nađe u inverziji. Nećete često nailaziti na objektne rečenice u inverziji, ali onda kada se nađu, zapamtite da trebate zapisati zarez. Riješite sada sljedeće zadatke i provjerite koliko ste razumjeli gradivo o zavisno složenoj rečenici koje ste učili do sada. U prvom zadatku preoblikujte objekt iz jednostavne rečenice u zavisno složenu objektnu rečenicu. U drugom zadatku preoblikujte zavisno složenu objektnu surečenicu u jednostavnu rečenicu. I u trećem zadatku odredite vrstu zavisno složene rečenice. Rješavajući treći zadatak, budite pažljivi. Nemojte preskakati korake u rješavanju zadatka. Prvi korak nek vam bude podcrtavanje predikata, drugi korak neka bude odvajanje surečenica, treći korak neka bude zaokruživanje vezničke riječi, četvrti korak postavljanje pitanja na koje rečenica odgovara ili provjerite je li u glavnoj surečenici izrečen predikat u cijelosti i tek zatim odredite prema pitanju na koje rečenica odgovara ili prema tome je li predikat u cijelosti izrečen ili nije, vrstu zavisno složene rečenice. Sretno s rješavanjem zadatka. Pozdrav do našeg sljedećeg susreta.